Dobar dan. Evo, danas smo opet na terenu i nalazimo se na ovom prekrasnom mjestu nedaleko Pule, u Medulinu. Upoznat ćemo arheološki park Vižulu. Na samom ulazu na poluotok dočekuje nas karta poluotoka i ovaj reljefni plan koji je prilagođen i slijepim i slabovidnim osobama. Tako da ovdje lijepo možemo vidjeti kuda ćemo se kretati kako bi se mogli napraviti plan izleta ili šetnje. Arheološki tragovi na ovom prostoru sežu od neolitika do kasne antike i ranog srednjeg vijeka. 1969. godine je pošumljavan ovaj poluotok i zato su kopali rupe da bi posadili drveće. Međutim, dok su to radili su primijetili da iz rupa izlazi neolitička keramika, odnosno da izlazi nekakva keramika, i onda su iz Arheološkog muzeja Istre reagirali. Tadašnji ravnatelj Bačić je došao, otvorene su sonde u kojima je onda pronađeno rano neolitičkog vremena, komadi kosti, ukrašene kosti, pronađeni su lomci keramike, ali u ovim rupama u koje su kopali radi pošumljavanja su pronađeni komadi kućnog lijepa. A kućni lijep je ona zemlja koja se nabaci na drvenu konstrukciju kuće i onda kada gori se zapeče i onda ti komadi ostanu do danas. Sad ona može biti od zida kuće, ali može biti i od neke ograde ili peći. Ali uglavnom govori nam o tome da je tu bilo naselje. Tako je, naselje, i to naselje nadzemnih kuća. U neolitiku si mogao imati najčešće nadzemne kuće, zemunice, to su one ukopane u zemlju koje naravno uz more slabo funkcioniraju, pogotovo kada je nizak teren. Tako je. Treća opcija su sojenice, to su one na stupovima. Na stupovima, da. Znači, govorimo o mlađem kamenom dobu. O mlađem kamenom dobu. Ono po čemu je Vižula poznata, otkriće je luksuzne, maritimno-rezidencijske antičke vile. Naišli smo do table koja nam pokazuje zračni prikaz, dakle zračnu snimku, na 2 kamenoloma. Na Vižuli su se nalazila naime i 2 kamenoloma. Ušli smo u jedan od 2 kamenoloma koja se nalaze na poluotoku Vižula. Ovi kamenolomi danas nisu više u funkciji, ali su u antičko doba bili intenzivno u funkciji i kamen iz ovih kamenoloma se vadio ne samo za gradnju objekata na Vižuli, već i za objekte na širem području ove Medulinske rivijere. Arheološka istraživanja na Vižuli počela su već krajem 19. stoljeća, te su se sustavno odvijala tijekom cijelog 20. stoljeća, intenzivnije u drugoj polovici 20. stoljeća. Današnji arheološki park nastao je uz pomoć financiranja Europskog fonda za regionalni razvoj, a o njemu danas skrbi općina Medulin. U sredini poluotoka Vižula nalazi se arheološka škola ispred koje je niz tabli koje nose fotografije sa dokumentacijom o dugogodišnjim istraživanjima i arheološkim iskapanjima na Vižuli. Na njima možemo vidjeti tijek istraživanja i niz bogatih nalaza koji su ovdje pronađeni. Ova tabla nam prikazuje snimku iz zraka. Dakle, ovdje možemo vidjeti tlocrt luksuzne maritimne vile na Vižuli koja se prostirala na 3 terase. Jedan dio ne možemo vidjeti jer je već pod morem. Današnja rekonstrukcija zidova ovog raskošnog zdanja svjedoči o velikom rimskom kompleksu koji je osim raskošnog stambenog dijela imao i brojne druge građevine. Terme, gospodarsko-proizvodni dio i pristanište, na primjer. Vila na Vižuli građena je u 4 faze, od 1. do 5. stoljeća, za vrijeme nekoliko careva. Onaj najstariji dio smo vidjeli, to je bilo Augustovo vrijeme. Nakon toga, u vrijeme cara Hadrijana, dograđen je još jedan dio vile, za vrijeme cara Konstantina jedan veliki dio i još neke rekonstrukcije za vrijeme cara Justinijana. Uz vilu na Vižuli vezuje se i jedna legenda. Legenda o Krispu, sinu cara Konstantina Velikog. Sada se nalazimo u rezidencijalnim prostorijama. Upravo tako, neobično je stajati na ovome mjestu nakon toliko godina i razmišljati o tome koliko je ljudi u stvari živjelo na ovome mjestu, koje su tu važne ličnosti obitavale. I eto, danas je ovdje jedan prekrasan arheološki park kojeg preporučujemo svima posjetiti. Ovaj dio
Evo tu smo gore na ovom uzvišenom dijelu, se u stvari spuštao dolje, dakle cijela vila dalje prema moru. I naravno dolje opet možemo vidjeti rekonstrukcije zidova. Međutim, ovo na čemu sada stojimo nije pod. Ne, Naravno. ovdje su se vršila istraživanja tijekom kojih je nađeno mnogo dijelova u stvari unutrašnje opreme ove vile. Naravno, znamo da su rimske vile, pogotovo bogatijih i uvaženijih Rimljana, bile ukrašene podnim mozaicima, bogatim podnim mozaicima i višebojnim. Zidovi su bili ukrašeni freskama. Na rekonstrukcijama ovdje u stvari možemo vidjeti i ne samo kako je vila izgledala, kud su tekli njeni zidovi i njene prostorije. Možemo vidjeti i originalne dijelove. Dakle, dok je iskapano ovdje, pronađena je i infrastruktura rimske vile, zar ne? Tako je. Kao na primjer podno grijanje, zidno grijanje, dakle dijelovi hipokausta, dakle sistem odvodnje i dovodnje. Pretpostavlja se da je voda stizala sa kopnenog dijela vodovodnim sistemom do same vile i cijelog kompleksa. Sa ovoga mjesta možemo vidjeti drugu obalu zaljeva, Medulinskog zaljeva, dakle pomerski dio. Danas se tamo nalazi marina, a nekada u rimsko vrijeme tu je također bila jedna prekrasna rimska vila. U neposrednoj blizini pristaništa prema sjeveroistočnom dijelu poluotoka otkrivena je i vila Rustika sa velikim gospodarskim kompleksom, dakle sa proizvodnim dijelom. I ovdje iza nas je gospodarski dio, dakle tu je bila jedna vila Rustika za proizvodnju. Nadomak nekadašnje vile Rustike danas se nalazi mali rekonstruirani muzej bilja na otvorenom, mali antički vrt sa svim autohtonim biljem koje se i u rimsko vrijeme uzgajalo ovdje na Vižuli. Na putu iz Medulina prema Vižuli, na samom prilazu poluotoka nalazi se nekropola Burle, dakle rimsko groblje, na kojoj su arheolozi istražili čak 332 ukopa.